Jedna lepa. Malo ovdje gdje ćemo je pustiti. Pa ovdje spada. Mamo ju, jedan spada. Druga jedna. Ajde, vamo. Evo je. Evo. Druga jedna. Vidimo. To je još jedna. Ćemo njemu pustiti. Ajde, u vodu. Kako ćemo najlakše da... Jedna zimala, jaj. Vidiš što je dobro. Evo je. Vidiš kako lazi. Ajde vamo.
ti vidim. Sve ovo šta se desi. Aha. Aha. Da, evo. Liberali je. Evo jedna je uzela. Evo je. Uvijek je bela. I nju ćemo da pustimo. Da vidimo kako ona ide kroz vodu. Che bella è. Una bellissima trota. Ove alpske pastranke potočne mnogo su borbenije i življe nego ove u rijekama dole kad je ulovimo. Još jedna. Velkica. Da je ne bi oštetili. Ja.
Da vidimo što ima ovdje. Evo odmah jedna, posle prvog zabačaja, evo spade, dobro je, prvi zabačaj. Evo još jedna, evo je, odmah znači ovdje na Alpama izrazito lijepo, potočna pastrnka autohtona, odlikuje se, vrlo je veliki borac. Inače spustimo ovdje pade, vidimo na što. Evo je, evo to su te Alpe, čuvene. Apa, pobiže, ajde vamo. Otkačimo ljepote. Evo je, nema ovdje to vidi. Svaka put spala si. Ajde da vidimo gdje. Ovdje nam doli. Up. Evo, da vidi. I naš prelijepu autohtonu potočnu pastrnku. I kako je bela. Ajmo nazad. Ajde, čao. Idemo dalje. Evo, auf. Spade. A vidi dole ti bježi.